kaznenu odgovornost, nego mu odgovornost čiju konkretno Sanje Ljubičić-Vinka Cvitana, koga je došao? Kao što sam i obećala, jel, ima to se koliko godinu dana gore na godinu gradu kad sam dala izjavu, onda sam rekla da ću, ovisno o odnosi Visokog kaznenog suda, poduzeti sve što treba da utvrdimo odgovornost. Tko je odgovoran za to? Ono što je činjenica da mi imamo u društvu puno vrsta odgovornosti, ne radi se isključivo samo o kaznenoj odgovornosti, iako se hrvatska javnost i mediji očekuju da će se sve riješiti kroz kaznenu odgovornost. Ne, postoji više oblika odgovornosti i o čemu se konkretno i da li se očekuju, da li i što se zapravo dogodilo, to će se utvrditi. Ja neću govoriti o tome, ono znam što bi vas zanimalo, da li će se nekoga smijeniti, da li će se nekoga progoniti, hoće li biti razrješenje, ne. U ovom trenutku ja vam na to neću dati odgovor, poučena svojim vlastitim iskustvom, zbog kojeg ispadne da nešto se preuranjeno govori. Zadužila sam zamjenika iz Državnog odvjetništva Republike Hrvatske, neću namjerno reći zamjenika moga, koji će analizirati, još nemam sve izjave, zašto? Zato što u trenutku kad sam zatražila te izjave, kad je bio onaj sastanak u čemu smo vas izvijestili priopćenjem, nisam znala da postoje, da su još neke osobe bile na neki način uključene i sudjelovale na određenim sastancima. Tako da sam naknadno njih zatražila izjave, neki to nisu mogli učiniti zato su bili na službenom putu pa naprosto nisu imali vremena to napraviti. Sad je to prikupljanje pri kraju, mislim da nedostaje još jedne ili dvije i nakon toga će se zajedno sa spisom sve skupo analizirati i vidjet ćemo kako stvari stoje. Koliko bi ta analiza po vama onda mogla trajati, kada će biti završena i može li ona rezultirati možda otvaranjem formalne istrage protiv onih koji su sklapali ovu sporazum? Gledajte, ja uopće neću prejudicirati kakvu odluku, jer zapravo ne znamo kakvi će biti rezultati analize. Ali ja vjerujem da ćemo u nekakvih mjesec do dva da bi rezultate analizirali. Ako imamo odluku Visokog kaznenog suda koji vrlo jasno kaže neke stvari, dakle što se točno uopće ovdje analizira, čini se da je DORH prema onome što kaže Visoki kazneni sud imao informacije o tome tko će točno vještačiti, dakle tko su ti ljudi, sigurno ti ljudi nisu bili skriveni, oni su morali potpisati nekakve izjave, dakle postoje odgovorne osobe u tom trenutku, Dinko Cvitan, Sani Ljubičić koji potpisuje ugovor, što se točno istražuje ako su ti ljudi imali informacije tko provodi vještačenje. Godinama kasnije nitko ne reagira, dakle pa niti vi, vi kažete da niste odgovorni, ali nitko nije reagirao, a znalo se točno tko je probao vještačenje. Oprostite, vaše pitanje koje ste postavili proizlazi kao i niz drugih pitanja kada se radi o drugim, ja ću tako reći, kaznenim postupcima. Jer svi su znali, pisalo je u novinama i u medijima objavljeno. Oprostite, to što piše u novinama i u medijima, što prenose, to nije dokaz. Dokazi su nešto drugo. Prema tome, kad budemo imali utvrđene činjenice i dokaze, bez pogovora, javnoga, onda će biti. Ja u ovom trenutku to ne želim uopće špekulirati. Ali znači da nije pisalo u medijima ako su oni potpisali, dakle, da su, ako se znalo točno imenom i prezimenom, to su vještaci. Dakle, znalo se tko to radi, da to ne radi Poljska, nego radi Hrvatska. To nije pisalo u medijima, to su informacije koje ste vi moralo je DORH znati tko provodi vještačenje. Jesam li u krivu? Znalo se tko provodi vještačenje. Vještaci su trebali dati izjave o neovisnosti, dakle da nisu u sukobu interesa i kad se radi o ovako složenom, kompliciranom vještačenju koje se povjerava drugom, dakle kući koja nema sjedište u Republici Hrvatskoj, logično je da se oslanjaju na svoje suradnike u Republici Hrvatskoj. Jesu li oni trebali biti izuzeti onda? Ako su dali izjavu o neovisnosti, onda nisu trebali biti izuzeti. Osim toga, dozvolite. Jer je onda došlo nismo znali da će oni sudjelovati, nismo mogli pretpostaviti da će oni sudjelovati. Možemo li ovako, molim vas objasnite. Mogu ja. Ako nam samo da se ja ne dodam. Dozvolite da završim ono što sam željela reći. Budite toliko ljubazni, jer ja strpljivo slušam vaša pitanja. Ako sam spremna odgovarati na njih, budite strpljivi pa dobijete moj odgovor. Svi se pozivaju na odluku Visokog kaznenog suda i naravno ona je u ovom trenutku apsolutno relevantna odluka u kojoj i stavovima kojima se mora voditi računa.
Međutim, nemojte pri tome zaboraviti, a čini mi se da svi to zaboravljaju, da je prvi stav optužnog vijeća koje je odlučivalo o potvrđivanju optužnice, prijedlog obrane, da se ovo vještačenje isključi, odbio kao neosnovan. Prema tome, nije sve baš notorna činjenica, jer i stavovi suda su različiti. Naravno da je kasnije, nakon odluke Visokog kaznenog suda, Županijski sud morao poštivati stav Višeg suda. Čuli smo i druge informacije, Ismet Kamal je upozorio Županijsko državno odvjetništvo da su radili KPMG i za Agrokor. Druga stvar što vas hoću pitati, što ste vi do sad utvrdili, koje su sve prekršene procedure, da ne čekamo sad cijelu analizu utvrđivanja činjenica. Recimo, čula sam informaciju da uopće taj ugovor nije došao u DORH zamjenicima zaduženima za građansko upravnog odjela, evo vi ste stručnjak u toj domeni, je li to točno, je li tu nešto zapravo mimoiđeno što se inače radi? Nema pravila i nema pravila da takvi ugovori moraju doći u građanski odjel. Nema pravila. Da bi to neko mogao napraviti, mogao bi napraviti, jer bilo bi mudro da konzultiraš kolege koji imaju iskustvo na toj vrsti ugovora ili sličnih ugovora, da postigneš da ugovor bude kvalitetniji oba. Ali ta obaveza ne postoji. A ovome, kao što sam rekla, pričekajmo da bude analiza gotova i onda će... Da li vidite reč propusta? Mislim, vidi cijela javnost, što vi i kako vi to gledate? Najavili ste odgovornosti prije nego što je... Možete li garantirati da će neko snositi odgovornosti? Ili će biti koja šumagare, kako smo naučili? Dajte, kad se utvrde sve činjenice, ja ću vas o tome obavijestiti ili oni ko će biti to. Jer vi osjećate ikakvu odgovornost, čuli smo oporbu, makar zapovjednu. Gledajte, naravno da sam ja odgovorna jer sam na čelu državnog odvjetništva. S druge strane, da li trebam snositi odgovornost za rad glavnih državnih odvjetnika prije mene ili što sam svojedobno rekla odgovarati za zločine počinjene na Golom otoku? Da, ja odgovaram. Odgovaram jer u svom radu i donošenju onih odluka koje sam ja ovdje donosila sam ih sa povjerenjem u kolege koji su radili na spisu. Ja ne znam spis, ja nisam pročitala 70.000 stranica da bi mogla odgovarati i reći što je unutra bilo. Ali vi ste u neugodnoj situaciji, vi ste oni koji su vjerovali javnost da je sve zakonito, da nije bilo izbora drugog vještaka, iako smo čuli i demantirali su vas hrvatski vještaci da se moglo. Ali vi ste uvjeravali javnost da je sve okej, okay. A vidimo da nije. Ja sam uvjeravala javnost na bazi informacija koje sam ja dobila. Znači li to da su vas prevarili, da vam je netko rekao površne informacije? Ljudi koji su tada bili glavni, sada su recimo vaše zamjenice, dakle to su ljudi koji su dalje tu negdje. Ja ponavljam. Ja neću spekulirati niti prejudicirati rezultate analize koje će biti. Je li odgovoran Dinko Cvitan, jeste li s njim o tome razgovarali? Ne, nisam razgovarala. Niste razgovarali sa gospodinom Cvitanom koji je u tom trenutku bio? Ne. Ako to misli da li sam ja sjela sa Dinkom Cvitanom i razgovarala, pitala ga da li on odgovara što je radio, ne. Dinko Cvitan je u Državnom odvjetništvu Republike Hrvatske zadužen za praćenje rada na tom predmetu i na koordinacijama koje smo imali, na svakoj toj koordinaciji on sudjelovao zajedno sa zamjenicima. Jesu li točne informacije da je zapravo stigla na stol državnog odvjetnika u vrijeme gospodina Jelenića promemorija ili kako već vezano da su ljudi koji su radili na predmetu upozoravali da tu nešto nije? Se tražite da ono što sam rekla o čemu neću govoriti neću. Da, to je točno. I nakon toga je bio sastanak i tražena je dopuna vještačenja od strane KPMG-a, nakon čega zamjenici više nisu imali prije.